A dotakao bi se još jedne važne teme, sad sam o njoj govorio gore u Saboru. Osim ove nefunkcionalnosti vlade i Plenkovića vezano uz razračunavanje s korupcijom, ali ne mogu se razračunati kad su dio nje, imamo i situaciju sa ilegalnim migrantima. S jedne strane imamo ovu ljevicu, nerazumnu, koja je cijelo vrijeme govorila i napadala hrvatsku policiju, a s druge strane imamo klimavce iz HDZ-a koji se ne žele puno čvršće postaviti. MOST zanima samo sigurnost hrvatskih građana. Nama je to jedino u interesu i nećemo nasjesti na nekakvu priču o takozvanom milosrđu. Nitko ovdje ko sjedi ne bi dopustio da mu netko bez dokumenata ulazi kroz prozor u kuću. Nitko od vas nije takav Samaritanac, niti od ove ekipe na ljevici. A ovi klimavci iz HDZ-a na daljinski iz Brisela, dakle, dosta nam je takve politike podržavanja ilegalnih, masovnih, divljih migracija. Dovoljno smo razumni i pametni da učimo na primjerima zapadnih europskih zemalja, gdje postoje no-go zone, gdje više ne može ući ni policija, a kamoli građani, gdje njihova djeca, njihove žene ne mogu slobodno šetati svojim ulicama, i sigurno mi želimo da se u Zagrebu, u svakom hrvatskom gradu sigurno hoda, da ljudi se osjećaju sigurno u našoj zemlji. To je jedina komparativna prednost bila Hrvatske, osim naše ljepote i prirodnih resursa, da smo imali tu sigurnost. Nećemo dopustiti da ta sigurnost bude ugrožena i pozivamo predsjednika Republike, jer tu je i njegova odgovornost, ne treba ga štedjeti, dakle, da donesu odluke on i ministar obrane o slanju vojske na granice. Zašto vojske na granice? Zato što je to odvraćajuća poruka. Naravno, da smo mi svjesni da vojska ne može odraditi sav taj posao, a treba poslati snažnu poruku da se preko hrvatskih granica ne može proći. Preko hrvatskih granica se ne može proći, nitko nam neće ulaziti kroz prozor u našu kuću bez dokumenata i treba jasno poslati tu poruku. A imamo sad situaciju da se ne znamo jesu li to krijumčari, jesu li to migranti, ali da se na našu policiju moguće i pucalo jučer. I mislimo da je krajnje vrijeme za puno čvršće odluke, za puno čvršće poteze i za jednu suverenističku politiku koja će voditi računa isključivo o sigurnosti hrvatskih građana. Ako ima kakvo pitanje vezano uz ove teme ili neku drugu, na raspolaganju smo. Za kolegu Troskota ili mene, evo.